Molim vas, poglavlje 7, stih 10, i molim vas, ustanete, Ezra 7, stih 10. I kao znate, mi ćemo savršiti ovu lekciju koju smo počeli prije 3 tjedna. I Biblija kaže, jer je Ezra pripremio srce svoje da traži zakon gospodnji i vrši ga i počava propisi i udredbe u Izraelu. Nebeski Oče, hvala ti za ove dane. Molim te, blagosloviš ovu poruku. Hvala ti, Gospodine, za tvoju riječ. I molim te, blagosloviš što mi čitamo danas. Molim te, pomogni mi na hrvatskom jeziku danas. I ne znam zašto to ne ide lako danas, ali ja vjerujem da Duh Sveti može progovoriš kroz meni. I molim te, Gospodine, to činiš. I molim te, blagosloviš tvoji ljudi. Molim te, budi s nama kad idemo na krštenje, poslije ovaj sastanku, da ti ćeš to vodi, da ti ćeš biti s nama. I hvala ti, Gospodine, za tvoju ljubav, za našeg spasitela Isusa Krista. I hvala ti, Gospodine, za sve što si napravio za nas. I sve molim se u Isusovo ime. Amen. Molim vas, sjednite. I kao znate, mi idemo, mi smo propovjedali o vezi iz tih 10, gdje Biblija kaže, jer je Ezra pripremio srce svoje. I ja sam već rekao, ali želim ponoviti par stvari, onda stvarno ja ću savršiti ovu lekciju ovaj tjedan. Ali kada su drugi ljudi živjeli za užitak, Ezra je pripremio srce svoje. Dosta ljudi danas živi za užitak, ne? Za zabava i tako dalje. I ne misli o Bogu, ne želi misliti o Bogu. Oni živi za ovaj dan, što oni može dobiti danas, što oni može, kako oni može uživati danas. I oni ne razmisli da jedan dan oni će stati pred Bogom, lica k licu. I jedan dan svaki čovjek, Biblija kaže, će dati račun za svoj život pred Bogom. I ljudi danas ne razmisli o tome, oni samo živi za sebe i tako dalje. I kad Ezra je živio, ljudi isto su bili takvi. Oni su živjeli za sebe, ali Ezra je pripremio srce svoje. On nije živio kao svi drugi, nego on je razmislio da jedan dan on, Ezra, će stati pred Bogom i dati račun za svoj život. I ovaj život je tako kratko, 70 godina, više za neki od nas, ali Biblija govori da čovjek ima 70 godina, ima više, onda to je sreće od Boga, to Biblija kaže, i to je kratko. Sigurno naš baka tu koji ima 93 godina može reći da život je bio tako kratko, da ovako ide, i sigurno naša baka Agata isto to može reći, da život je kratko i to ide. I ljudi ne razmislio za sutra, samo danas, ali Ezra je rekao, ja ću pripremati svoj srcu zato što ovaj život je kratko, vječnost je za uvijek. I živim za vječnost, ne ova kratko vremena. I mi trebamo pripremati naše srce danas. Ne živimo za ovaj svijet, nego živimo za svijet koji dolazi. To je što je važno. Kada su drugi ljudi živjeli za svoj obitelj, Ezra je pripremio srce svoje. Ja znam da tradicija ovdje je važna. I ne sve tradicije su loše. Ja ne velim to. Ne želim da vi mislite da ja mislim da sve tradicije je loše. Vi imate tradiciju kad neki gost dolazi da hrani njemu i tako dalje. Ovaj tjedan to sam vidio opet kad sam išao kod rodbina za Teresa i John. Ne znam koliko sam jeo ovaj tjedan. I onda sam došao kod baka, ona želi dati više. I ja sam bio pun do kraju. I ja skoro sam puknuo, stvarno. I to je tradicija. I nije loša tradicija, ne velim da je. Razumijem, ne sve tradicije je loše. Ali, nažalost, previše ljudi živi za obitelj, tradicija, nego Bibliju. Razumiješ? I moramo staviti Bog u prvom mjestu. Ispred tradicije, razumijete? I to je važno. Kada su drugi ljudi živjeli za ovaj svijet, Ezra je pripremio srce svoje. Neki živi za boja automobila, veći kuću i sve. Ja znam, trebamo kuća, trebamo cipele, odjeća, hranu i Bog će dati nama. To On je obećao. Ali više od toga je blagoslov od Boga. Razumijete? I ako Bog daje, hvala Bogu, ako On ne daje, hvala Bogu. Razumijete? To je naše, kako mi moramo razmisliti. Ali,
Ezra nije živio za ovaj svijet, nego on je pripremio srce svoje. To je važno da mi to razumijemo. I Bog nas želi Kristi da dosegnemo drugi ljudi za Krista, to smo učili. Ako ćemo pripremati naše srce, Bog nas može koristiti da dosegnemo još više ljudi za Krista. I ja sam rekao za našu poruku, želim vam propovijedati na temu jer je Ezra pripremio srce svoje. Prošli tjedan mi smo rekli Ezra, pogledajte stih 10, jer je Ezra pripremio srce svoje da traži zakon gospodnji. To je broj 1. Ezra je pripremio srce svoje da traži zakon gospodnji. On je želio znati što Bog kaže, što Bog misli, što Bog hoće. On kaže, Bog, ti pokazi meni što ti hoćeš da ja činim za tebi. Razumiješ? I on je tražio, on je pripremio srce svoje da traži zakonu gospodnjim. Zašto? Zato što u Bibliji mi možemo naučiti što Bog hoće od nas. Amen. Razumiješ? Kroz Bibliju. I Ezra je rekao, ja želim znati, Bog, što ti kažeš. Ne što tradicija kaže, ne što familiju kaže, nego što ti kažeš. I onda on je pripremio srce svoje da traži zakon gospodnje. I to je vrlo važno danas, zato što ti i ja ne možemo znati što Bog hoće od nas ako ne, najprije ne tražimo zakon gospodnje. Moramo znati što Bog kaže. Ne znam koliko ja sam bio kod njihov rodbina prošli tjedan i čovjek ima pitanje i on je rekao, kaj je bio to? To je bio jako smiješno. Nije bio kod rodbine, nego u samištu. Čovjek je rekao, je bio samo dva čovjeka u arku, u Starim Zavijetu. I onda on je rekao, moj svećenik mi je to rekao, samo dva čovjeka u arku. Ja sam rekao, prosti mi gospodine, ali Biblija kaže, je bio 8 ljudi u arku. Noa, žena, 3 sinovi i njihov žene. Vrlo jasno piše, ali on je rekao, ja ne to vjerujem, moj svećenik je rekao da samo dva je bilo. Vidiš? Vjerovatno nije svećenik, možda on krivo tu razumio što svećenik je rekao, ja nema pojma. Ali želim reći da Bibliju je važnije od što čovjek kaže. Razumijete? Ljudi kaže puno stvari, ja mogu lažiti tebi, ne želim. I zbog toga ovdje mi kažemo, ti pogledaš u Bibliju da vidiš ako to je to ili ne. Pa zašto ne da vidite ljudima? Da, amen. Amen, to treba. Zato što ljudi će čitati Bibliju, onda zna istinu. To je problem. Oni ne žele da oni čita Bibliju, zato što to je unutra, piše sve. Amen, Agata. I sad, ako ti želeš pripremati srce svoje, onda moraš priznati svoje grehe i okrenuti se od njih. Ako mi živimo u grehu, ja znam za sebe, kad grešim, onda ne želim čitati Bibliju. Ja želim bježati od Bibliju. Zašto? Ovo je ogledalo. I kad ja gledam unutra, znaš ko ja vidim? Sve što ja činim loše. I ne uvijek dobro izgleda. Mi ljudi, mi smo kao taj, kako kaže, taj priče za djecu, ja ne znam na hrvatskom. Bajke. Priče za djecu. To je bio neki filmovi Walt Disney, ako te ste vidjeli. Mislim da je bio Snow White, to je taj snjegolica. Ta žena. Sjećaš taj kraljica unutra, uvijek ide kod ogledalo, kaže, ogledalo, tko je najlepši na zemlji. I onda ogledalo uvijek kaže, ne kaže ti, nego snjegulica. Uvijek kaže snjegulica, ne, razumijem. Ali ta žena je gleda unutra i želi ogledalo, kaže da ona je najlepše. I previše puta mi želimo pogledati ogledalo i kaže, tko je najlepše? Ja, ne? Kad mi gledamo u Bibliju, Biblija kaže da to je ugledalo. Ali znaš, Biblija ne kaže ti si najlepši, nego ti si grešnik. Trebaš se pokajati, trebaš promijeniti. I zbog toga ljudi popuno taj drugi žena u taj priču. Želi da ja sam najlepši, ja sam najbolje i tako dalje. Ne, nismo. Pavel je rekao ja sam najgore. Najgore. Ali po Božoj milosti, ja mogu biti nešto za Krista. Krist živi u meni i kroz meni. To znači, grijeh može
ako ti želiš pripremiti srce svoje, onda moraš priznati svoje grehe i okrenuti se od njih. Dobro, ja isto. Ja sam propovjednik tu, pastor tu, ali ja sam grešnik kao vi. Ponekad kad sam se probudio, dobro sam rekao, da, kad probudim ujutro, ponekad ja nisam radostan, ponekad nisam sretan, ponekad ja želim povikati na žena, djecu, udari pas, znači, vi niste takvi, ne? Vi ste uvijek ljubazni, tako dalje, ne? Da, ne, niste. Zato što ponekad kad probudimo, osjećamo loše. Zašto? Zato što mi smo tjelesni. Moram se pokajati, kaže Bog, pomogni mi da ja imam taj radost, da ja mogu biti sretan, da ja mogu živim za tebi. Ja znam, ti nećeš vjerovati ovo, ali ponekad ne želim ići svjedočanje. Ne. Subotu mi smo bili u gradu. Senat, Sam i ja. Brat Senat je bio jako dobar brat. Ja sam pratio zato što ja sam vidio. On svaki čovjek podijeli kao ima život i sve. Ja sam bio, on ne znam ako on je vidio meni. Ja sam bio jako umoran i sve. Ja sam kao ponekad sam dao, ponekad ne. Ja sam rekao Samu da Senat je, ima vatru u sebi, ja imam malo žarku u sebi. Znaš, zato što nisam osjećao dobro. I hvala Bogu sam bio tamo. I hvala Bogu ovaj put brat Senat je bio vatra. Ideće možda ja ću imati, znate. I mi idemo zato što Bog kaže da trebamo ići. Ali želim te reći da ne uvijek osjećamo dobro. Ne uvijek živimo onako kako trebamo. Ali želim te reći da mi trebamo se pokajati, okrenuti od greha i Bog opet može dati taj vatru u sebi za njega, da živimo za njega i tako dalje. Amen. Sad idemo na nešto novo. Ezra, pogledati stih 10. Ako može, stih 10. Ako mogu naći opet 415. Ok. Evo, stih 10. Jer je Ezra pripremio srce svoje da traži zakon Gospodnje i sad, slušaj, i vrši ga. I vrši ga. Što to znači? To znači on je rekao, Bog, pokaz mi što ti hoćeš i onda ja ću činiti što ti hoćeš. Razumiješ? Nije dosta da mi samo znamo što Bog kaže, onda ne izvrši ga. Trebamo činiti što Bog kaže. Razumiješ? Ja znam da ja trebam biti svjedok za Krista, to znam, Biblija to kaže, sad moram to činiti. Ja znam da trebam čitati Bibliju, ja znam da Bog to hoće, sad ja moram to činiti. Ja znam da Bog hoće da ja živim za njega i ne za ovo svijeta, to je 1. Petrovo to kaže, sad moram to činiti. Nije dosta da mi čitamo Bibliju, da tražimo zakon Gospodnje i znamo što Bog hoće i onda ne činimo. Ne izvrši. Trebamo izvršavati što Bog kaže. Pogledajte, molim vas, u Novom Zavjetu, Matej poglavlje 7. Matej 7, to je strana 14. 14. Okay. Poglavlje 7, stihovi 24 do 27. I Vesna, ako ti možeš to pročitaš, molim te. Strana 14, Matej 7, stihovi 24 do 27. Poglavlje 7. Poglavlje 7, Evanđelje po Mateju. Četiri, to je 14, ne 15. Stoga svaki koji sluša ove moje besjede, izvršavaj, usporedit ću ga s mudim čovjekom koji je sagradio svoju kuću na stijeni. Ispustila se kiša i došle su bujice i zapuhali vjetrovi i udarili na tu kuću, a ona se nije srušila jer je bila utemeljena na stijeni. A svaki koji sluša ove moje besjede, a ne izvršava ih, usporedit će se s ludim čovjekom koji je sagradio svoju kuću na pjesku. Ispustila se kiša i došle su bujice i zapuhali vjetrovi i udarili na tu kuću te se srušila. I njezina ruševina bila velika. I dogodilo se da su ljudi, kad Isus završio ove besjede, ostali zapanjeni njegovim naukom, jer ih je poučavao kao onaj koji ima vlast, a ne kao pismoznance. Amen.
I vidiš ti 24, stoga svaki koji sluša ove moje besjede i izvršava i usporedit ću ga s mudrim čovjekom koji je sagradio svoju kuću na stijeni. I onda 26 kaže, svaki koji sluša ove moje besjede i ne izvršava i usporedit će se s ludim čovjekom koji je sagradio svoju kuću na pjesku. I to je to. Isus kaže da čovjek koji čini što Bog kaže, onda on je mudri čovjek. Čovjek koji ne čini što Bog kaže je ludi čovjek. I koji čovjek ti hoćeš biti? Ja želim biti mudri čovjek. Ja znam za sebi, za familiju. Bog je pokazao kako treba imati familiju, kako ugajati djecu, kako imati brak, kako... Sve je u Bibliji. Bog ima recept za svaki dio života. Stvarno ima. I kad sam bio mladi čovjek u crkvi i ja sam čuo što Bog kaže, ja sam čitao u Bibliju, onda sam se trebao odlučiti je li ja želim to činiti ili ne. Ja mogu biti kao puno drugi kršćani koji čini što ona hoće. Ili što Bog kaže. Ja sam se odlučio davno da ako Bog pokaza mi, pokazuju meni što on treba, ja želim to izvršava. Ako razumijem ili ne razumijem. Ako ima smisle ili nema smisle. Trebam činiti, izvršavati što Bog kaže, ne što čovjek kaže. Ezra je odlučio da što god mu Bog pokaže iz Biblije, da će on tome biti poslušan. I to je dobra filozofija života. On je pripremio srce svoje da traži zakon Gospodnji. To smo učili. I sad on, Biblija kaže i izvršava ga. I izvršavi. I izvršavati ga. Amen. Vidiš, nije dosta da mi tražimo Boga ako ne činimo što on kaže. Razumiješ? I hvala Bogu kao Daniela. Ja sam objasnio iz Biblije, ako mogu koristiti tebi kao ilustraciju sad, ja sam pokazio što Biblija kaže o vezi krštenje. Ja znam one ne razumije sve o tome. Ja ne razumijem sve o tome, biti iskren. Kako mogu objasniti nju? Ali ja znam da Biblija kaže čovjek je spašen i onda treba se krstiti. To je korak dva. Hvala Bogu, on je rekla, ja ne razumijem, ali dobro, ja činim, izvršavam. Razumiješ? To je to. I puno od vas isti su bili takvi za drugi stvari. Da kad čuješ što Biblija kaže, moramo činiti što Bog kaže. Razumiješ? Ali ti i ja imamo slobodno volju. Što to znači? Bog neće forsirati niti jedan čovjek čini nešto da on ne hoće. On želi da mi hoćemo, da mi želimo u sebi, da imamo želju. Naravno, ako mi ne budemo poslušni, to je kao čovjek koji sagradi na pjeska život. Razumiješ? I onda na kraju kad sve pada, on će reći, Bog, zašto si to činio? Zašto si tako zločin? Zašto, Bog, ti si tak? Well, problem Bog je tak, problem da ti nisi bio poslušan. Razumiješ? I Isus je rekao, ako si poslušan, onda ti si kao čovjek koji sagradi tvoj život na stijenu. I kad vjetar puši, oluje dolazi, tvoja kuća još uvijek budi tu. Ja ne znam puno o vezi zgradanje i sve, ali ja znam da temelj na stijena je boja od pjeska. Ne? Vjerovatno, nisam pitao djeda, ali nisam tako glup. Možda je, ali ne tako. Ali nisam pitao djeda. Vjerovatno, ovo je temelj nije na pjesku. Vjerovatno ide duboko za neki baton i sve. Ne? Zato što ako samo pjeska, vjerovatno, kad neki velik vjetar puše, kuća može se makni ili nešto se dogodi, ne? Isto tako za naše kršćanske života. Ako mi sagradimo na taj stijenu, stijena, Isus je rekao, je kad mi čujemo Božju riječ i izvršavamo što čujemo. Onda to je sagradi tvoj život na stijena. I ovako, on nije rekao, kad ti si poslušan, da vjetar neće pušati. Oluju neće doći. On nije to obećao. Neki misle, ja živim za Krista, zašto život je tako teško sad? Zašto nije lako? Zašto oni koji živi za ovaj svijet ide bolje nego ja? O, Isus nije obećao da život bude lako.
nego on je obećao da ako sagradiš na stijenu, kad oleje dolazi i vjetar puše, ti možeš izdržiti to. Tvoj brak neće pasti kad sagradiš na temu Bibliju. Razumiješ? Drugi brakovi možda ide dobro sad, ali kad vjetar puše, oleje dolazi, svaki brak, to će se dogoditi. Ja sam bio oženjen, hvala Bogu, moj žena je gore sad, 21 godina sad već, budi 22, mislim da ove godine, dobro. I ovako, sigurno kroz taj 22 godina vjetar je pušao protiv naše braku. Ali uvijek smo bili na stijenu. Tema ovo. I baš kad vjetar puši, uvijek možemo se vratiti na stijenu. I drugi, ja sam bio u školu za čovjek, propovjednik. On je bio misionar u Filipinu. Je, hvala. Hvala. I njegov braku je bio urušeno. Ja sam bio tako žalostan kad sam to čuo. I ja ne velim da ja sam bolji nego on, ne kažem to. Samo ja znam da smo se ogradili na ovo temel. I u neki način u njegov životu nešto se dogodilo. Ja ne znam kaj je bilo. I ili on ili ona, ja ne znam, oni su se odlučili da ne žele ovo daje, nego svijeta. I kad oni su to odlučili, brak je pala. Samo želim reći da ovo je stijena. I ja znam ako muž i žena, treba ovo je, budi na ovo stijenu, brak može ostati kroz teško vremena, teškoće. Amen. Zato što Isus je to rekao, ali nije rekao da bude glato. Dobro. Ok, sad idemo dalje. Ezra je lučio da što mu Bog pokaže iz Biblije, da će on tome biti poslušan. Ezra je odlučio da privati da Bog zna više nego što on zna. Vi ste čuli što sam rekao? Ezra je odlučio da privati da Bog zna više nego što on zna. Ja ne trebam razumjeti sve iz Biblije. Ja ne trebam razumjeti sve Božje recept za uganje djecu. Samo trebam biti poslušan, zato što ja sam privatio da Bog zna više nego što Johnny zna. Razumijem? On je on je stvorio sve. On zna sve. Ja nisam tako pametan i sam odlučio da Bog zna više nego ja. I što on kaže u Bibliju, ja to vjerujem. To nije knjiga od ljudi kao ovaj svijet kaže. To je knjiga od Boga. Duh Sveti nam je dao Bibliju. Amen. Ovo je baš udahnuto od Boga. To je Božja riječ unutra. Što Bog hoće da Johnny ima i da vi imate. I može povjerovati što Biblija kaže. Ne što ovaj svijet kaže. I ja sam... Amen. Bog je autor. Ja sam odlučio da privati da Bog zna više nego što ja znam. I nadam se vi ste to odlučili. Zato što ako nisi znao već, Bog zna više nego ti znaš. Dobro? Amen. Sad zadnji. Ezra je pripremio srce svoje da poučava o propismima i uredbama u Izraelu. On, broj jedan, on je tražio zakon Gospodnji. Broj dva, on je izvršavao. On je činio što on je učio. Sada, broj tri, on je želio proučavati drugima o Bogu. Ja sad znam što Bog kaže u Bibliji. Ja činim što Bog kaže. Sad ja želim govoriti drugima. Zato što ljudi ovdje ima krive slike o Bogu. Oni misle Bog je ljubav, svi su Božje djecu, jedan dan svi će ići u raj, muslimani, budisti, katolici, svi ide jedan dan u raju zato što Bog je ljubav i svi su Božje djecu. Niste čuli to prije? Ja čujem, ovaj tjedan sam to čuo. Neki me to rekao. Ali, pogledate... Prva Ivanova, Ivana, vanđelje po Ivanu, poglavlje 1, strana 110. Dobro. 110, vanđelje po Ivanu, poglavlje 1, stih 12, poglavlje 1, Vesna. A svima koji su ga prihvatili, njima je dao moć da postanu djeca Božja,
onima koji vjeruju u ime njegovo, koji nisu rođeni od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muškarca, nego od Boga. Amen. Amen. Vidiš to? A svima koje su ga privatili, njima je dao moć da postani djecu Božja. Očekaj malo, ja sam mislio svi su Božje djecu. Ne na temu Bibliju. Ne na temu Bibliju. Samo oni koji privati Isusa su Božje djecu. Vidiš? Opet, tradicija, kako ljudi misli. Ali sada ja to znam, što to znači? To znači ljudi izvan ove zgrade koje nije privatila Isusa nisu Božje djecu. I oni će savršiti u ognjeno jezero. Gdje je druga smrt? Sad ja sam tražio Gospod zakona, ja to znam, ja činim što Bog kaže i sad ja znam što Bog kaže i želim reći drugima koji ne znaju. Kako one može znati ako netko ne propovjeda evanđelje? Pogledajte još jedan stih, Rimljanima poglavlje 10. Rimljanima 10, to je strana 188. Okay. Poglavlje 10, okay. Stih 9, strana 188, poglavlje 10, stih 9. Biblija kaže, jer ako ustima svojim priznaš Gospodina Isusa i u srcu svome povjeruješ da ga je Bog uskrsnuo od mrtvi, bit ćeš spašen. Haleluja, amen. Jer se srcom vjeruje za pravednost, a ustima priznaje za spasenje. Jer pismo govori, svaki koje u njega vjeruje neće se postidjeti. Ali nema razlike između Židova i Grka, jer je isti Gospodin sviju, Boga za sve koje ga prizovu. To je ključ svega, mora prizovati ime Gospodnje, razumite? I onda nema razlog između Grki i Židovi. Ok, sad 13. Jer svaki koje prizove ime Gospodnje, bit će spašen. Hvala Bogu za to. I sad, kako će dakle prizvati onoga u koga nisu povjerovali? A kako će povjerovati u onoga za koga nisu čuli? To je dobro pitanje. Vidiš, uputnik, Pavao pita nas, kako oni može čuti? A kako će čuti bez propovjednika? Da, zbog toga sad ja sam tražio Gospod zakonu. Sad izvršavam ga. Ali to nije dosta. Ezra je rekao, ja pripremim srce da ja mogu ići izvan ove zgrade i govori drugima. Zato što sud Bože dolazi. Kao smo učili četvrtak. A kako će čuti bez propovjednika? Kako ljudi u Filipina, kako ne može čuti bez propovjednika? Biblija kaže ne može. Kako Židovi može čuti bez propovjednika? Ne može. Kako Amerikanci može čuti bez propovjednika? Ne može. I zato što to je vrlo važno da mi idemo u gradu, da mi idemo kod susjeda, da mi idemo svugdje i propovjedamo evanđelje. Da oni može čuti. Zašto imamo kampanju? Zato što želimo da ljudi dođi da čuje o Kristu. Znaš? To je, zašto mi imamo misiju, zašto ovo imamo da mi možemo pomoći čovjek tamo u drugi zemlju? Zato što mi znamo kako oni može čuti, kako mogu čuti tamo bez propovjednika. Mi ne dajemo za hranu, to je važno, ja razumijem. Ali tragična stvar da mi hranimo čovjek i nikada dajemo evanđelje. Zašto? Zato što on neće imati kruh za danas, ali sutra ide u paklu. Razumiješ? Ja nisam protiv da mi hranimo čovjeka. Nadam se jedan dan kroz naše crve može nešto tako. To je biblijski princip, ja to razumijem. Ali to je nije najglavnija stvar. Najglavnija stvar da idemo i propovjedamo evanđelje Isusa Krista, zato što bez toga ljudi će savršiti u jezero ognjeno. I zbog toga pomognimo čovjeka. Znaš što on čini tamo?
On, vidiš taj slike, ne znam ako to je pravi slika, ja imam druge ako nije, ali on ima neki kao policija Kriste, znaš, on je u, baš u gradu s ludima i on propovjeda evanđelje. Ne na hrvatskom, niti na engleskom. Njegov jeziku. Zašto? Zato što on zna, bez propovjednika, ljudi ne može čuti. Ljudi treba. I zbog toga mi ćemo imati misijsku konferenciju na kraju listopada i nadam se, kroz Božju pomoć, može pomoći još jedan propovjednik. Ja tražim neki u Siriji. To bude dobro da pomogne neki čovjek tamo koji propovjeda. Ja poznam čovjek tamo i njegov tata je bio propovjednik i on je bio stavan u zatvoru u Siriju. I sad taj sin, koji sad ima možda 50 godina sad, ali on propovjeda evanđelje tamo. On je širi Biblije tu gdje ne smije i tako dalje. Nadam se mogu naći podatke o njemu i tako dalje. Ja tražim sad. Teško zato što on ne može biti pojavno kao misionar, zato što ako on je uhvati njemu, on će ubiti njega. I teško dobiti informacije zbog toga. Ali velim, mi moramo propovjerati evanđelje. To znači, tražimo, izvršavamo i propovjedamo. Amen. To je taj, ako želimo pripremati srce naše. To trebamo. I danas nadam se da vi to razumijete i da vi želite pripremati srce svoje. Bog je koristio Ezru zato što je Ezra pripremio srce svoje. Bog želi i nas koristiti, ali trebamo pripremati naše srce za njegovu službu. I možemo učiniti nešto za Boga, ali najprije trebamo pripremati svoje srce za te stvari. Da tražimo, izvršavamo i propovjedamo. To trebamo. I onda, ja vjerujem da Bog će činiti nešto ipak u Europi. Jer je drugi kršćani kaže, gotovo za Europe. Idemo tamo. Gdje je, tamo ima crva koja ima 5000 ljudi u crkvi. I puno misionari ide tamo, zato što puno Filipinaci traži Boga sad. Ali ja vjerujem da Bog još uvijek može činiti nešto tu. Ja znam da je mrak, kao Agata je rekla nama malo prije, imaš pravo. Ali je li Bog još uvijek Bog? Je li Duh Sveti još živi? Je li Biblija još istinu? Amen. Možda samo treba ove ljudi u ove sobe koje će pripremati srce svoje kaže, ja želim nešto ovdje za moji ljudi u Hrvatskoj. Da oni budu spašeni. Tko zna? Moguće. Bog je koristio Ezru, zašto on ne može koristiti nas? Mi samo trebamo pripremati srce naše i Bog može činiti nešto za njegov slavu, za naš korist i da drugi ljudi budu spašeni. Amen. Molim vas, ustanete.